Istra je jedan zanimljiv dio svijeta. Ima neki mir i ljepota, nešto divlje, domaće. Kombinacija toga ljudima nešto im zaigra u srcu. Pozitivna energija izvire iz ljudi, ali isto tako iz zemlje. Klima je ovdje savršena. Većina ideja dolazi kad se maknemo iz mjesta gdje dugo stojimo. To se zapravo zove inspiracija. Istrijani u principu, ja mislim da su sretni ljudi. Ideja uspona. Dokumentarni serijal.